Poštovani slušatelji i pratitelji Hrvatskog katoličkog radija, hvaljen Isus i Marija. Ja sam Josip Konjarik, a sa mnom je umirovljeni požeški biskup Antun Škvorčević. Biskupe, dobro nam došli. Hvala lijepo. Povod ovom razgovoru je nedavno predavanje službe požeškog biskupa iz ruku biskupa Škvorčevića, biskupu Ivi Martinoviću. Točnije, 8. lipnja 2024. Monsignor Škvorčević je predao nakon skoro punih 27 godina službu požeškog biskupa monsignoru Martinoviću. Evo, biskupe, vidjeli smo kako je to slavlje bilo, svečano, veliko. Sigurno je bilo brojnih volontera, organizatora, trebalo je sigurno i vremena da se to sve organizira. Pa možete nam reći kako su tekle pripreme samog biskupskog ređenja i te proslave? Već od početka požeške biskupije davali smo veliku pozornost organiziranju pojedinih događaja, ali osobito liturgijski slavlja. Pa se onda zapravo oblikovao jedan krug ljudi u ordinarijatu i suradnika izvan ordinarijata, koji su uvijek bili spremni i iskusni nastupiti kad je potreba. Tako je bilo i ovom prigodom. Oblikovali smo odbor za proslavu biskupskog ređenja, gdje je pojedini član imao brigu o pojedinoj razini događaja, a onda su na koncu pristupili nam došli i volonteri ili animatori mladi koji su popunili još one baš posebne potrebe koje su tom prigodom pokazale se. Mi malo u šali volimo reći da mi znamo slaviti, pa onda znamo i organizirati slavlje. To je ovako malo šaljivo rečeno. Međutim, spomenuo bih kako je organizacija uistinu važna sastavnica u životu crkve. Organizacija i organiziranje. Crkva je organizam, ne organizacija, ali organiziran organizam. I valja, dakle, taj organizam zaista stalno držati na onoj razini koja je takvog organizma potrebna. I mi pokušavamo upravo to neprestano držati živim, pitanje organizma kroz organiziranost na različitim razinama, ne samo kad je neka prigoda, nego i redovito, u redovitom životu biskupije. Netko bi mogao pomisliti da mi vjerujemo u organizaciju. Papa Benedikt je šaljivo svojim sunarodnjacima volio govoriti da oni vjeruju više u organizaciju nego li u dragog Boga. Dakle, mi se klonimo toga da organizacija i organiziranje ima svrhu u samom sebi, nego organizacija, organizirano djelovanje služi otajstvu. Ja vam volim reći kako niti Božja milost ne može djelovati na sajmu. Narav treba organizirati. Mi smo katolici, pa vjerujemo da milost pretpostavlja narav. Upravo zbog toga treba narav organizirati da bi milost mogla djelovati. Eto, u tom smislu i u tom nekom okviru razmišljali smo i o organiziranju i o organizaciji ovog lijepog događaja. I uspjelo je očito. To mi je zanimljivo, ovo. Često znamo čuti da je crkva organizacija. Ali nekako moram priznati da ljepše zvuči ovo organizam, baš zato što naglašava tu živost. Ono je organizam, jer Sveti Pavao nas podsjeća da je ona tijelo Kristovo. Ona je, dakle, živi Isus Krist, uskrsli prisutan, koji snagom svoga duha djeluje. To znači, mi nismo dionici nečega mrtvoga ili nečega što mi nastojimo pokrenuti i držati živim, nego je tu Isus Krist koji nas neprestano podsjeća tko smo u njemu, kome pripadamo i što na koncu možemo i trebamo u njemu postati. Evo da smo kod živosti i života. Monsignor Martinović je u svom prvom intervjuu nakon imenovanja biskupom izjavio da dolazi u život crkve koja živi svoje poslanje. Misleći na požešku biskupiju,
Pa možete nam reći u ovih 27 godina koliko ste upravljali njome, čime se možda Požeška biskupija može osobito pohvaliti u svom pastoralnom djelovanju? Da, malo izazovno govoriti o onome čim se možemo hvaliti. Znate Svetoga Pavla, da hvali se svojim slabostima. Isus je bio također dosta tu snažan kad je spomenuo da kad sve učinimo, onda recite sluge smo beskorisne. Naime, pohvalit se može s onim što je neki proizvod, reći ću ponajprije materijalne naravi. Kad se radi o crkvi, ona je duhovna stvarnost i tu duhovnu stvarnost mi ne možemo i ne znamo mjeriti. Ne znamo mi kojim putem i na koji način Isus Krist daje da snagom njegova duha raste ono što je Božje, ono što je život, ono što je punina, što je spasenje za čovjeka. Ali mi smo dužni učiniti ono što je potrebno. Međutim, da se ne hvalim bilo s čime, mogu reći samo da postoje neke preferencije, recimo, u našem pastoralnom djelovanju, koje daju neku boju, neki ton Požeškoj biskupiji, neku njezinu posebnost. To je za mene ponajprije ta marijanska duhovnost. Požeška biskupija je karakteristična uistinu po marijanskoj duhovnosti. Mi imamo 5-6 marijanskih svetišta u biskupiji. Osobito je posjećeno Voćinsko svetište i Pleterničko. I mi kad pokušamo zbrojiti one vjernike koji posjećuju, koji hodočaste u ta svetišta, nama više od 50% vjernika sudjeluje u tim slavljima. Ali spominjem osobito Voćin zbog toga što Požeška biskupija nije jedinstvena što se tiče njezine zemljopisne konfiguracije. Mi imamo brda u sredini između savskog dijela i između podravskog. I nema vam ni jedne sastavnice koja tako povezuje i zajedništvo biskupijsko drži živim kao Voćinsko svetište. Jer u njega su dolazili i dolaze i vjernici iz podravskog dijela, i vjernici iz posavskog dijela, i iz središnjeg požeškog dijela i zapadne Slavonije. A onda imate činjenicu da je to svetište, kao i neka druga, zaista živjelo onaj ritam životni, reći ću sudbinski, koji je bio dodijeljen i vjernicima. U Domovinskom ratu mi smo imali, dakle, rušenje svetišta, ubijanje tamo ljudi u Voćinu, ne da bi nestalo sve skupa, nego da bi opet nekom čudesnom snagom sve oživjelo, tako da je ta marijanska duhovnost utkana u neku tu životnu snagu koja se događa i u umiranju, polaganju života za Boga, za bližnjega. Ali spomenuo bih još jednu važnu sastavnicu koja nam je osobito pri srcu jer je posebnost naša. Ne znam da li ima neka druga biskupija na svom području takve tragove zla, sukoba, mržnje, razaranja kao što ima Požeška biskupija. Tu su neka mjesta znakovi. Imamo tu Jasenovac, Staru Gradišku, ali onda imamo i one dijelove i ona mjesta gdje je ubijano toliko nedužnih ljudi samo zbog toga što su pripadali Isusu Kristu i njegovoj crkvi, a to osobito mislim na onaj podravski dio gdje je Slatinski Drenovac sa svojim logorom kojeg su imali partizani, komunisti, jedan od primjera, i to teških primjera, gdje su, čini se, ubijena trojica svećenika, mali trokut područja današnje Požeške biskupije, tri žrtve trojica svećenika. Tako da smo u svom pastoralnom promišljanju, naravno, nastojali
vidjeti što mi trebamo kao odgovor pastorali na to učiniti. I tu smo se opredijelili na poticaj naravno pape Ivana Pavla II. Za model obnove čišćenja pamćenja, povijesnog pamćenja i spomen mučenika. Jer smatramo da ono zlo koje je na svoj način još uvijek vidljivo po tim nekim toponimima, pa i po spomenicima koji postoje, da je to zlo takvo da zapravo može još uvijek živjeti u ljudima, ponižavati ih i da oni zapravo žive određenu nemoć s obzirom na te događaje iz prošlosti. Model čišćenja povijesnog pamćenja zapravo nastoji osloboditi čovjeka, ne mi, nego idemo putem na kojemu Bog oslobađa čovjeka od tereta zla koje ga je pogodilo, koje ga je zarazilo, i to je putem onda kajanja, praštanja, milosrđa, i gdje u središte našega razmišljanja stavljamo ne zločinca i zločin, nego žrtvu. Dokle god u nama živi osjećaj osvete, mržnje, mi smo zapravo žrtve zla. Još uvijek vlada onaj koji je zlo pokrenuo. Više puta sam, dolazeći u Pakrac, znao zapitati ljude jer je završio rat u Pakracu. Pa su malo gledali na početku, jer ne govori oružje. I ali ako živi u nama ono što je pokrenuo zločinac, mržnja, osvetnički osjećaj, on još vlada, taj zločinac, odnosno vlada zlo u nama. I trebamo oduzeti moć onim istim putem kojim to čini Bog. Bog praštanjem zapravo nadilazi zlo koje je počinjeno i on tim putem pobjeđuje zlo. Isus će reći, upravo kad se radi o milosrđu, budite milosrdni kao Otac vaš nebeski. Pokušavamo, nastojimo, molimo se Gospodinu i radostan sam što na neki način mogu reći da se vidi kod mnogih ljudi da su zapravo otkazali zlu i zločinu, ne žele razmišljati o njemu i na način usredotočenosti naše na žrtve, molitve, praštanje i kajanja, mi se izdižemo u jedan svijet koji je Boži, kojem mi na koncu konca pripadamo. To su recimo neke dvije karakteristike koje bih istaknuo, a ima ih i drugih koje su posebnost Požeške biskupije. Hvala vam. To je bitno da oprostimo, da prekinemo taj lanac zla, i drago mi je čuti da se to zapravo događa u Požeškoj biskupiji, možda polako, ali bitno je da se događa. Kad već govorimo o stradanjima na području Požeške biskupije, bilo ih je i tijekom Domovinskog rata. Evo, vi ste među ostalim službama koje imate u HBK zapravo zaduženi za ekumenizam i međureligijski dijalog, pa me zanima kakva je situacija što se tiče tog odnosa katolika i drugih vjernika i pripadnika možda i drugih religija na području Požeške biskupije, a onda i Hrvatske. Ti odnosi su uvjetovani prošlošću. I tu ovo što sam spomenuo, čišćenje povijesnog pamćenja, posebno je zadaća nas kršćana na tom području, to znači i katolika i pravoslavnih. Ukoliko želimo promicati život dostojan čovjeka, ukoliko polazimo od nacionalnih samopitanja i problema, mi ćemo se zapravo vrtjeti u nekom krugu gdje ne možemo izići van. Jedni su zlo napravili, drugi su zlom uzvratili. Njima treba ponovno zlom uzvratiti. Mi se na taj način, dakle, vrtimo u krugu zla i ne možemo izići iz njega. I nama je, kršćanima, zadaća zapravo raditi na, djelovati na pomirenju. Pomirenje ne možemo mi ostvariti, ali može ostvariti Bog ako mu otvorimo svoje prostore nemoći, prostore one ranjenosti naše duhovne. I mi osjećamo i danas kako je zapravo lagano, ako imate financijska sredstva, obnoviti ono što je razoreno materijalno, a puno je razoreno.
Međutim, kad se radi o čovjeku koji je razoran iznutra, koji je ranjen zlom, tu mi ne možemo tako lako obnoviti čovjeka, jer mi ne možemo ući niti u njegovu savjest, niti u njegovu dušu, nego to može samo Bog. I tu je to pitanje ponajprije molitve. Da zajednički molimo, osobito mi kršćani, i da na taj način očitujemo koliko vjerujemo Bogu, da On može u nama ostvarivati svoj naum o nama, o čovjeku, i da ono što je ljudski potamnilo u nama zbog naših međusobnih opredjeljenja, protivljenja, naših mržnji, ubijanja, da to na svoj način zajednički prikažemo Bogu, pa da nas On čisti i pomiruje najprije iznutra, onda da mi znamo djelovati i na izvanjskoj razini. To je zadaća silna i meni je drago da svi zapravo koje ste spomenuli, i kršćani, pravoslavni i drugi protestantske provenijencije, a onda i Židovi i muslimani, da žele zajedno s nama moliti. Mi smo u Voćinu jedan put organizirali jednu molitvu te naravi, ali nekoliko puta u Jasenovcu. Tako da povezujemo zapravo i one rane iz Drugog svjetskog rata i ono što se dogodilo u Domovinskom ratu. I tu ta spremnost je za takav jedan čin, za takvo koračanje zajedničko, po meni silno važna. I mogu reći iz onoga iskustva koje imam, da zapravo postoje ljudski odnosi među nama vrlo dobri, ali trebalo bi ići dalje od tih ljudskih odnosa, pa dati evanđelju, da ono progovori. Uvijek znam ponavljati da Jasenovac treba evangelizirati, Voćin treba evangelizirati. Ako mi prepustimo politici, i to onoj koja je isključiva, da ona nešto čini na tom području, bit ćemo ponovno žrtve. To znači, trebali bismo voditi u tom pogledu, u pogledu pomirenja, u snazi zapravo Božjoj kojoj vjerujemo, s kojom računamo i u molitvu je pretačemo. Evo, biskupe Škvorčeviću, kad već spominjemo evangelizaciju i sazrijevanje, možemo reći vjerstvo najprije, veliku pažnju ste posvećivali tijekom ovih godina i obrazovanju, odgoju i obrazovanju u Požeškoj biskupiji. U biskupiji je 5 katoličkih škola osnovano. Pa kako vam se čini možda već sad, kakav to utjecaj ima, koliko pomaže mladima i djeci? Upravo tako, jeste li uspjeli? Koliko to pomaže mladima i djeci da sazriju, evo, kao ljudi najprije, a onda i kao vjernici? Pa na početku biskupije oblikovali smo jedan koncept našeg pastoralnog djelovanja. Mi smo došli zapravo i započeli na ničem. Nije bilo ništa, ni kuće gdje ćemo stanovati. I onda je trebalo ići po redu, najprije pokušati doći do nekog stana, neke kuće, upravno se organizirati i onda početi pastoralno. Pastoralno djelovanje je zadao nam na poseban način i papa Ivan Pavao II, temeljitelj biskupije, kad je u apostolskom pismu o ustanovljenju biskupije naznačio da se ona osniva zato da bi se preslavno djelo evangelizacije nastavilo novom snagom. E sad, koja ti je to nova snaga? Nova snaga se može događati u okolnostima koje prepoznajemo i u koje treba unositi evanđelje. Mi smo u demokratskom sustavu, Bogu hvala, u Hrvatskoj. To znači, otvorili su se mnoge mogućnosti. I jedan od izazova bio je pastoralnih, kako iskoračiti na to javno područje. I to posebno u smislu odgoja i obrazovanja. Jer ja nikad nisam vjerovao da postoje neki poprječni putovi kojima se može negdje promijeniti situacija osobna, a kamoli društvena u našoj državi, u Hrvatskoj. Nego to su postupci koji su postupni, koji traju. Jeli? I
U tom smislu sam smatrao da se zapravo promijeniti naša situacija može u Hrvatskoj, ne kad jedni protiv drugih pričamo, jedni na druge vičemo, komunjare, ustaše ili što ja znam kojim sve nazivima jedni druge znamo kititi, nego jedino odgojnim i obrazovnim putem. To je daleko teži i sporiji put, ali je daleko više obećavajući nego li bilo koji ovi drugi putovi. I u tom smislu smo onda opredijelili se. Idemo sa vrtićima dječjim, idemo sa osnovnim školama, idemo sa srednjim školama, a onda imamo katoličko sveučilište, imamo i nastavak onda. To znači postoji jedan lanac jednoga kontinuiteta odgojno-obrazovnoga gdje mladim ljudima možemo predstaviti evanđeoski sustav vrijednosti i neće ga svi vjerojatno usvojiti koji idu u katoličke škole, vrtiće i sveučilište, ali dobar dio hoće i kad oni jednoga dana, ti što su sada u školama, preuzmu obveze, službe, dužnosti na javnoj razini, u politici, u gospodarstvu, sigurno će s tim evanđeoskim vrijednostima znati nastupati i reći ću očovječiti ovu našu Hrvatsku, promijeniti je od nekoga mentaliteta koji je jednodimenzionalan, materialistički, prema jednom mentalitetu koji je osobito što se tiče te duhovne dimenzije zapravo nov i predstavlja veliku šansu za nas. Evo, to je neki okvir unutar kojega smo onda išli osnivati škole. Vjerujem da ste primijetili da je zapravo zapadna Slavonija naglasak dobila i u tom smislu. Jer imamo dvije škole u Virovitici, onda je vrtić u Pakracu, a onda je škola, a i vrtić jedan u Novskoj. Tako da nakon iskustva teškoga, baš zapadne Slavonije i prijašnjega, ali i u Domovinskom ratu, pokušavamo odgovoriti baš tim evangelizacijskim putem odgoja i obrazovanja. Ne može se u ovom trenutku govoriti o nekakvom uspjehu ili o nečemu, to ni ne treba tražiti, nego valja zaorati i posijati, a onda onaj koji daje da raste, vjerujem da neće izostati. Oranje ide, sijanje ide, Bože daj da sve urodi. Je, tako i treba. A ta promjena nam je i više nego potrebna u Hrvatskoj, najviše mladima. A kad govorimo već o mladima, u Požeškoj biskupiji se tijekom pastoralne godine zapravo događa više programa koji su organizirani baš za mlade. Pa evo, ne znam kakav je odaziv mladih, što srednjoškolaca, što studenata, radničke mladeži, koliko njima to, možemo reći, se čini plodnim da zapravo jedna mjesna crkva na taj način brine o njima. Evo tu na općoj razini Hrvatskoj treba zapravo ozbiljna promišljanja napraviti i promijeniti neki mentalitetski sklop našu u crkvi, što bi to bio rad, djelovanje, pastoral s mladima. Mi obično to sve stavljamo pod kapu vjeronauka. Sad kako imamo vjeronauku u školi, ovaj u crkvi je postao ili suvišan i neki roditelji kažu pa zašto, šta će to u crkvi, ako već ima u školi. A kod mladih također pokatkad imamo tu situaciju. To znači da smo mi još uvijek u nekom prosvjetiteljskom stanju gdje mi, kad kažem mi, mislim najprije svećenici, dobrim dijelom smatram da treba držati vjeronauk, treba držati predavanja. Sad mi možemo i znamo jedni drugima govoriti, ali nisam siguran da znamo jedni druge slušati dovoljno. A kad se radi o pastoralu mladih, tu je zaista prvotno pitanje slušati te mlade ljude, jer u njima i kroz njih progovara ono što je Bog upisao u svako ljudsko srce, ali osobito u svako mlado srce koje
uvijek to otkrijemo, koje čezne za drugačijim, za više, za onostranošću, za duhovnošću. Mi smo svjedoci da mladi zapravo žele određenu duhovnost, jer kad svedete čovjeka, osobito mladoga, na neke dimenzije koje su, da, naše ljudske, ali zapravo negdje su površne, negdje su usputne, negdje su, to nije ono pravo. Kad susretnu mladi u crkvi, nastojanje živjeti neke one dublje svoje ljudske dimenzije, i kad to uspiju otkriti, da je to šansa, da je Isus Krist šansa, da s njime i u njemu mogu zapravo te svoje ljudske sastavnice najbolje ostvariti. I kad se za njega, za Isusa Krista oduševe, onda je pastoral mladi postao uspješan. Ovo pitanje da li su došli, da li dolaze oni. Sviđa mi se papa Franjo, koji je, kad sam bio na sinodi o obitelji 2015. godine, koji je jako naglasio potrebu našega pastoralnog obraćenja u vezi obitelji, ali i u vezi mladih. A to pastoralno obraćenje sastoji se u tome da mi ne dozivamo ljude, dođite u crkvu. Pa onda kažemo, nema ih. Tako i za mlade. Pa kaže, pozvao sam ih, nema ih. Nego da mi idemo k njima. Da mi idemo k čovjeku. I to je pitanje moje. Je li naš pastoral postao zaista pastoral koji je odjek Isusovoga, idite. Isus stalno govori svojima, idite. Idite 70-orica, idite 12-orica, idite. Taj idite, kod nas je povezani sa školama, s ovim odgojno-obrazovnim institucijama, ali treba bi biti negdje oblikovan jedan model daleko čvrši, daleko jedinstveniji još i u našoj biskupiji, ali i šire. Tu ne treba bolovati od masovnosti, jer nas impresionira masovnost. Ali stvari se ne događaju u masama, nego stvari su, kad se radi o čovjeku, one se događaju u svetištu njegove savjesti, njegova srca, njegove neponovljive i jedinstvene osobe. I tu je naš pastoral, tu je poteškoća, jer mi zapravo imamo pastoralci, puno ljudi povjerenih našoj brizi, a vi ne možete u školi, kad gledamo, 20 učenika je za jedan razred, već to ide preko 20, to je previše. Pamtim kardinala Šepera, koji mi je znao govoriti dok je bio župnik na Trnju, u Trnju ovdje u Zagrebu. Imaju samo troje studenata na studentskom vjeronauku. A ja sam poznavao dvoje od tih. Jedan je bio liječnik, drugo je bila mama koja je bila u obitelji sva zauzeta. Pa mi je on znao ponavljati. Pogledajte kakvi su oni i što su stvorili od svojih obitelji i šire. Njih troje. Na koncu 12 učenika. Pa 12 učenika pokrenulo sve ovo što do danas živi, ne kao 12 učenika, nego kao milijarda ljudi koji vjeruju Isusu Kristu. To znači, tu smo negdje na nekom terenu koji je malo drugačiji. Evanđeoske koordinate su malo drugačije nego li mi postavljamo. Pa je moje na koncu pitanje u pastoralu mladih, je li mi postavljamo baš te evanđeoske koordinate ili neke druge, pa onda očekujemo nešto što zapravo ne smijemo očekivati. Da, prečesto možda stavljamo naglasak upravo na te brojeve, pa tako kad govorimo onda i o svećenicima i redovnicima, odnosno redovnicama, onda često znamo čuti u zadnje vrijeme u crkvi kriza zvanja, takozvana kriza zvanja. Pa evo, kad smo već kod te teme, kakvo je stanje u Požeškoj biskupiji što se tiče svećenika, redovnika, redovnica? Ali možemo reći, ja bih volim naglasiti, i obiteljskih zvanja, onih pravih, istinskih. Nedostaje. Baš smo po evanđelju. Isus je u evanđelju, znate, na jednom mjestu spomenuo kako je žetva velika, radnika malo. Uvijek je radnika Isusovih bilo malo. Uvijek ih je malo. Zašto? Ne znam vam ja reći, ali kao da se i Gospodin služi nekom strategijom, taktikom, da je malo, a onda to malo
počesto i nemoćna, što ti mogu napraviti, pa da se sjete da ne ovisi o njima kako će Isusova stvar, nego da ovisi o njemu i da njemu vjeruju i da on kroz njih malo može ostvariti puno. To je ovako jedan pristup, pogled, kad se općenito malo misli i razgovara. Međutim, s druge strane, mi smo pozvani učiniti što je potrebno. Opet po onome načelu, jer smo katolici, gdje milost pretpostavlja narav. Ako mi želimo imati duhovne zvanja, za duhovna zvanja treba raditi. Ne propagandom, jer se propagandom ne događaju zvanja, nego nešto drugo. Nego ponajprije molitvom. I mi smo u tom pogledu, ubrzo nakon što je biskupija krenula, osnovali djelo za duhovna zvanja. To znači tisuće molitelja za duhovna zvanja. Sad kažu neki, opet nema dovoljno. Neće biti dovoljno po našim brojevima, nego bit će dovoljno i dovoljno je po nekim Božim, da li brojevima ili kako to Bog radi. Tako da je važno naše učiniti moliti. U tom dijelu za zvanja imamo onih koji su upisani kao takvi, prijavljeni kao takvi, učlanili se kao takvi preko 1000. A još drugih ima koji su pridruženi, rekao bih, molitelji. Vi ste iz župe Svetog Leopolda u Požegi. Na području te župe je samostan otvoren sestara Klarisa. Kad su 2000. godine došle u Požegu, ja sam rekao primamo vas, ali upravo zato da molite i žrtvujete za duhovna zvanja i za sveto svećenika. Zahvalni smo jedni drugima, a voljeli bi da još ima tih više koji bi pridružili se upravo tim putem, najprije molitvom i žrtvom, a onda i drugim dijelima. Dakle, postoje već uhodani neki sustavi, susreti ministranata, recimo, u mjestu Velika, koji se organiziraju na početku ljeta. To je djelovanje za duhovna zvanja. A onda imamo kolegi koji smo otvorili, to je učenički dom srednjoškolaca, dakle, gdje, da, nije sjemenište organizirano, ali zakoni kanonskog prava govori o široj instituciji, kvazi sjemenište. To je zapravo taj naš kolegi, gdje imamo sada određenu skupinu tih mladih koji razmišljaju o svećeničkom zvanju i kojima se pomaže da u tom svom promišljanju svoju slobodu tako provjere i onda da provjere ono što nose u sebi, je li to trag Boži, Božjega poziva ili je to nešto drugo. K tome postoje još neka druga nastojanja, recimo ministranski susreti na razini dekanata. Tamo gdje ih organiziraju, to je jako dobro odjeknulo kod samih ministranata, a onda i kod roditelja samih, gdje se okupljaju s naslova ne bilo kakvoga, nego baš s naslova osluškivanja Boga u svom srcu, osluškivanja zvanja. A znati osluškivati Boga, to je umijeće i te kakvo. Da. Koliko ih ima kod nas? Mi smo imali situaciju na početku biskupije jako dobru. Kardinal Kuharić je godinu dana prije nego je osnovana biskupija promjene napravio svećeničke, pa je tada dobar broj starijih svećenika otišlo u mirovinu, a nastupili su mladi. Pa kad je osnovana Požeška biskupija, imali smo zapravo situaciju vrlo dobru. Prosjek svećeničkih godina je bio jako dobar, radovali smo se. Tako da mi ni danas nismo u nekoj krizi što se tiče zvanja. Imali smo od početka biskupije negdje 25-20 bogoslova. Sad je njih manje, sad je valjda 15. U kolegiju ih je isto 15-ak. Na godinu bi trebali iz kolegija izići maturanti, 8 ili 9 maturanata. Hoće li oni svi ići u bogosloviju i za svećenike? Evo,
To su naša iščekivanja i to je naša situacija. Ali valja nam voditi neke duhovne bitke, poštujući dakako uvijek slobodu mladih ljudi, ali pomažući toj slobodi da prepozna sebe u Božjim dimenzijama. Kad već govorimo o Božjim dimenzijama i ovisnosti, što ste rekli o Gospodinu, tu veliku ulogu igra i Euharistija, možemo tako reći. Vi ste kao biskup u svojih 27 godina, kao požeški biskup, osnovali, zapravo organizirali 3 euharistijska kongresa. Pa evo, možete nam možda reći kako su tekle te pripreme, kako su organizirani, kako je održano zapravo sve to. Je li to prigovor? Prigovarate? Ne prigovaram nikako. Šalim se. Da, sad podsjetit ću vas da sam ja 1984. godine, dakle u davno doba, bio tajnik odbora za pripravu nacionalnog euharistijskog kongresa. I to je bilo iskustvo snažno u ono komunističko doba, kad je preko 400 tisuća ljudi bilo na Bistrici. Ali nije u broju fascinantnost, nego u onom duhu koji je progovorio, u onoj vjeri koja se klanjala, u onome crkvenome što se posvjedočilo. Euharistija je zapravo crkva. Nema crkve bez Euharistije. I euharistijski kongres je zapravo očitovanje upravo te činjenice. Mi kao crkva postojimo. Mi kao crkva Isusu Kristu vjerujemo. Mi kao crkva od ljubavi Isusove kojom je pobijedio smrt živimo. Mi nadu svoju svu imamo ukorijenjenu u to. Sve je to negdje na svoj način u igri, u titranju. Mi smo odlučili u Požeškoj biskupiji nakon onoga euharistijskog kongresa kojeg su imale sve biskupije prigodom godine velikog jubileja, to je 2000. Onda smo odlučili da ćemo svake 10. godine imati euharistijski kongres kao što to imaju u svijetu. Ja sam prigodom godišnjice ovoga nacionalnog euharistijskog kongresa predlagao i na biskupskoj konferenciji da idemo na nacionalni kongres, a onda da između toga nacionalnog imamo biskupijske kongrese, odnosno svojevrsna priprava za nacionalni. Jer to iskustvo se pokazalo vrlo jakim i valjalo bi ga sad u novim okolnostima obnoviti i ponoviti. Ali evo, vjerujem da će se, ako ne u skoroj budućnosti, ali negdje u neko doba i na razini nacionalnoj, nastojati organizirati euharistijske kongrese, jer oni imaju svoju težinu. Imamo i svjetske euharistijske kongrese. Evo, kad govorimo o pastoralnom životu Požeške biskupije, zapravo ne možemo izostaviti onaj dio s obiteljima, posebno s obiteljima s brojnom djecom, kojom vi zapravo pokazujete svoju blizinu i prisutnost njima i pomoć. U kontekstu te blizine vi ste i osobno zapravo najčešće krstili 5., 6., 7. i možemo reći ostalu djecu u obitelji. Pa evo, možete nam reći možda na koji način još Požeška biskupija pomaže obiteljima s brojnom djecom koji se ne boje prihvatiti zapravo novi život u svojoj obitelji? Pa htio bih reći da je ponajprije potrebno zaista u Hrvatskoj promicati jednu vrijednosnu snagu braka, obitelji, a onda i rađanja. Jer čudesno je zapravo što postoji čovjek, što postojim ja, što postojimo mi. Nisam trebao postojati, ali postojim. U toj čudesnosti, u tu čudesnost pripada i to da je čovjek suradnik Boži na stvaranju novog čovjeka. I sad čovjek svoju kreativnost očituje na različitim razinama, a kad se radi o ovoj kreativnosti s obzirom na novo ljudsko biće koje nije pojavilo se samo za malo, za do groba, nego za Božju vječnost, onda najedanput negdje staje naša situacija. Morate ljude nagovarati,
da budu suradnici života. A nema nešto vrijednije, nešto jače, nešto veće. Suradnik života. Bog je autor života, mi njegovi suradnici. Dakle, to je prvo polazište koje, gdje treba osvješćivati one koji su u braku, a osobito oni koji prihvaćaju brojnu djecu, nastojati im približavati dostojanstvo koje oni imaju u tome. Jer mi imamo još uvijek neki mentalitet koji smatra ako ima netko puno djece, da je to nešto nenormalno. A zapravo je to bogatstvo, blago. I u tom smislu taj pastoral, osobito obitelji brojne djece, ide za tim da budemo blizu, da pratimo te roditelje s brojnom djecom, koji se žrtvuju, koji žrtvu ljubavi ulažu u našu budućnost kad prihvaćaju brojnu djecu. I tu onda, spomenuli ste, na krštenja idemo petog i daljnjeg djeteta, ali postoje i drugi načini, druge razine praćenja, pa reći ću i pomaganja tih roditelja. To je već spomenuto, spomenuta školska situacija, vrtić. Mi ne moramo tumačiti tim roditeljima koji upisuju djecu u katoličke škole, što je to evanđelje, što treba, što ne treba. Oni shvaćaju onim činom našim kad smo stali uz njih, prihvaćajući njihovu djecu u katoličke vrtiće, u školu, da smo mi ušli u njihovu obitelj i mi evangeliziramo na taj način. I obrnuto, oni su ušli u crkvu. To znači da onda i roditeljima s brojnom djecom nastojimo pomagati i materijalno u smislu potreba nekih koje su tu, da mogu u školi, u vrtićima i na drugim razinama i materijalno imati ono što je potrebno. Tu smo onda pokrenuli u tom smislu i kolegi spomenuti. On je najprije smišljen za učenike iz siromašnih, odnosno iz obitelji s brojnom djecom. Onda imamo zakladu za siromašnije učenike i studente, koja opet ima u svome statutu naznaku da prvenstvo imaju djeca iz obitelji s brojnom djecom. Onda imamo ovdje u Zagrebu Dom Svetog Antuna gdje smještamo studente. Tu opet imaju prednost djeca iz brojnih, iz obitelji s brojnom djecom. Pa onda imamo još neke takve situacije gdje materijalno pomažemo, recimo na početku ili pred početak nove školske godine uvijek tim obiteljima s brojnom djecom nastojimo uputiti određenu novčanu pomoć za djecu na početku školske godine. To su ovako neke naznake, ali najvažnije je ovo pitanje dostojanstva tih obitelji i tih roditelja u služanju životu i osobito da oni prepoznaju da su zapravo izvršitelji, da su dionici evanđelja života, kako je govorio Papa Ivan Pavao II. Evo, Bogu hvala, u našoj biskupi ima još obitelji i roditelja koji to prepoznaju. To možemo možda najbolje vidjeti na svetkovinu Velike Gospe u Voćinu, kad se okupe zapravo obitelji s brojnom djecom. Kad već spominjemo Voćin, više ste ga puta i vi spomenuli, ondje je crkva bila uništena u Drugom svjetskom, pa onda i u Domovinskom ratu, kad je sravnjena zapravo sa zemljom. Sad je ondje nova crkva, koja izgleda isto kao i stara, obnovljena. Ljepša još. Još ljepše, obnovljena je. Pa evo, možete nam reći možda kako je trajala ta obnova, koliko dugo i koliko je Voćin zapravo sad važan za život Požeške biskupije? Da, Voćin je važan zbog ove dimenzije marijanske duhovnosti, jeli? Ali važan je i zbog puno toga drugoga. I ovo iskustvo rušenja, iskustvo ubojstva 47-48 nevinih žrtava tamo u isto vrijeme kad je srušena crkva. To iskustvo je zapravo s jedne strane strašno negativno. Ali s druge strane, kad pogledate, mi nismo postali izgubljeni ljudi.
Mi nismo postali otrovani ljudi, ogorčeni ljudi, nego osjećate u bočinu, a to sam osobito osjećao kad je još ruševina bila, dok nije očišćena. Vi ste na ruševini materijalne zgrade crkve i na nju se okuplja živa crkva. I to ona koja svjedoči kako duh pobjeđuje. Mržnja srušila, a pouzdanje, vjera, ljubav gradi i ona nosi zapravo dalje. To čudo da zapravo većina ljudi koji dolaze na hodočašće u Voćin, oni se liječe, čudo liječenja njihova od te ranjenosti zlom, mržnjom. I ovo što sam rekao, da s jedne strane imamo u Jasenovcu dan čišćenja pamćenja, imamo i ovdje, osobito 13. prosinca, kada dolaze i naši hrvatski branitelji, koji pronalaze sebe u toj duhovnoj dimenziji u kojoj shvaćaju da su pravi pobjednici. Nisu pobjednici dotle dok mrze, prije dok kuju osvetu. To je gubitništvo, to razara, nego onda kad se izdignu iza tog zla koje je počinjeno. Dok je bila Zagrebačka nadbiskupija i tamo u Voćinu, planiralo se obnoviti ne ovu crkvu, nego napraviti jednu novu, manju, primjereniju potrebama. Ali kad je osnovana Požeška biskupija, Voćin je ušao u ovaj pastoralni koncept o kojemu sam spomenuo, gdje smo mi napravili jedan program pastoralni koji se treba tamo odvijati i zaključili smo da ne treba propustiti priliku da mi obnovimo prijašnju crkvu. Crkva iz 15. stoljeća. Ne samo zbog razloga povijesno-kulturnih. To je zapravo zadnja od većih gotičkih crkava koje imamo u Hrvatskoj prema istoku, ali ne samo u Hrvatskoj, nego i šire. Mi smo tada razgovarali sa Ministarstvom kulture. Ja sam uvjeravao ministra Biškupića kako ne smijemo dopustiti da situacija ostane onakva kako je to netko koji je dušmanin, netko zao, poželio i napravio. To kad mi ne bi mogli obnoviti, onda bi mogli reći opravdani smo u svojoj savjesti. Ali postojala je dokumentacija te crkve koja je napravljena u neko vrijeme i moglo se ići na rekonstrukciju, na repliku. I odlučili smo i s pomoć Ministarstva kulture započeli. Profesor Bedenko sa Fakulteta arhitekture u Zagrebu je taj projekt započeo, a onda je nastavio njegov asistent, nekadašnji arhitekt Boris Vučić-Šneperger. 10 godina je trajala ta obnova, ali je ona zaista, crkva, zaista sad pokazala svu onu snagu sakralnog objekta. Unijeli smo u tu crkvu i neke moderne naše umjetnike. I zanimljivo je da jednostavno oko naših vjernika nema poteškoće s tim izrazom. Kad dođu u crkvu, tu te sve nosi nekud. Dižete gore, gotika inače jest takva, ali ovdje još s tim pojedinostima koje su stavljene, baš postignuto to. Sad je na koncu, evo, poslagano i drugo još. Kalvarija je organizirana, ona je postojala prije i toponim je ostao od prije. Ali je bilo dio oduzet, dio je otišao u različite ruke, sad se to uspjelo složiti, pa imamo i Kalvariju. Tamo pastoralni centar treba. Sad je i to, evo, u gradnji. Tako da Voćin u središtu Hrvatske, u srcu Hrvatske, dobiva sve prepoznatiju svoju ulogu duhovnu, ne samo za Požešku biskupiju, nego i šire. Jer je Voćin, kad uzmete od Bistrice, od Zagreba, do Aljmaša, zapravo najveće Marijansko svetište, odnosno najbrojnije Marijansko svetište. Mi imamo Ludbreg, ali to je Kristovo svetište, prvo je Marijansko.
Tako da se radujem svemu onomu što se u Voćinu događa, jer služi hrvatskoj vjerničkoj duši. Je, upravo to služi dušama. I to što ste rekli, baš kad se dođe u Voćinsko svetište i u crkvu, baš se osjeti da te nosi. Da. Što sam osjetio i sam, što su mi rekli i drugi isto tako, koji nisu iz Požeške biskupije. Evo, možda na kraju ovog intervjua, da se prisjetite početaka Požeške biskupije, vašeg imenovanja biskupom, kad je to učinio Ivan Pavao II. 1997. godine. Kaže Evanđelje, koje smo već spominjali više puta, da prorok nije dobrodošao u svom zavičaju. Vi ste, evo, upravo jedan od takvih koji ste u svom zavičaju, pa možda da nam kažete, nama i našim slušateljima, kako je to bilo. Vi koji ste iz Davora, koji je na području Požeške biskupije, ste postali prvi požeški biskup. I gospodin Isus će se složiti da postoje iznimke u svakom pravilu, pa onda i u ovome. Da, ovako ću vam reći, moji su odselili iz Davora, ja ne znam koji sam razred bio, osnovne škole. Tako da ja jesam podrijetlom iz Davora, ali nisam se tako tamo ostanio i nastanio da bih mogao dobiti ove protivnike, protuproročke neke ljude. Ono što sam ja ponio iz Davora, to je više nego li zavičajno. Znate, zavičaj je ono mjesto ili onaj kraj gdje ste se vi rodili, gdje si ti ugledao svijet, prve ljude, mamu, tatu i ostale, to te opečatilo i ti tome pripadaš zauvijek. To sam i ja na svoj način, dakle što se tiče Davora, postao kroz svoje rođenje tamo. Ali zapravo ono što je mene opečatilo najviše, to je ta duhovnost koju je Davor živio, osobito u vrijeme župnika Mačeka, gdje su njegovali liturgiju na visokoj razini. Zbor koji je pjevao, ne jedan, tri zbora. Pa onda imate skupinu koja se zove Marte, koje brigu vode o crkvi, da ona bude uređena, lijepa. Pa imate skupinu koja moli brevijar u ono doba, časoslav. Obični ljudi serski dođe ujutro u 5 sati po ljeti, izmoli časoslav i ide na njivu. Dakle, tu je neki krug duhovnosti bio koji je mene u tom smislu zavičajnom opečatio. Ja kad razmišljam o sebi, ja sam zapravo jedno liturgijsko zvanje. Ja volim liturgiju. Volim pjevanje. Volim Boga slaviti. Više nego neke druge stvari. Tako da sam to ponio iz Davora, ali to su, oni su, Davorci, to podržali u meni i cijeloga moga svećeničkog djelovanja, a onda i sad biskupskog djelovanja. Tako da sam ja uvijek rado vraćao u Davoračku crkvu, ali samo u crkvu, nego i među Davorčane, jer su nosili za mene, kao i za druge svećenike, iz te svoje duhovnosti jedne, nosili su jedan zdrav odnos, gdje nije bilo nečega što bi bilo zavidno ili pogano na drugi neki način. Ne smijem ih previše hvaliti. Dakle, ja dugujem puno toj duhovnosti i duhovnoj snazi Davora i njihove molitve. Znači, ipak postoje iznimke ipak, i to kakve. Ipak prorok nije izbačen iz svih svojih sredina. Tako, i to tijekom, evo, skoro punih 27 godina. Da, kao biskup, kao svećenik, 52. Da. Biskupe Antone, hvala vam na ovom razgovoru, na ovom gostovanju. Neka vas gospodin poživi i podavam da zaista u miru provedete ove dane pred vama. Hvala lijepa i hvala što ste razgovor otvorili i vodili. Poštovani slušatelji i pratitelji, hvala i vama na pozornosti. Čuli ste kako živi crkva i narod u Požeškoj biskupiji, pa vas potičem da molite za nju, ali i za sve druge biskupije i biskupe i svećenike i sav vjerni narod u Hrvatskoj. Hvala vam na pozornosti i hvaljen Isus i Marija.